Pitali smo ministra Habijana vezano za novac, za sve povišice koje su išle i prije izbora, poslije izbora. Kako će to utjecati na kraju na proračunu? Gdje će se raditi rezovi da se to sve na kraju isplati? A vidjet ćemo to. Vi znate da smo mi sada u procesu konzultacija. To ste vidjeli iz dokumenta koji je neslavno izašao u javnost. Još uvijek se obavljaju konzultacije. I kada budemo predstavljali rebalans proračuna, biti će u potpunosti sve jasno. Dakle, naša je ambicija i cilj da ostanemo u okvirima deficita koji je deklariran, a to je 2,6% BDP-a na razini konsolidirane opće države, i sada uvodimo konsultacije i nakon uvođenih konsultacija sve ćemo predstaviti. Jedna američka digitalna banka Hrvatskoj stavila na listu zabranjenih zemalja zbog pranja novca. Je li posljedica toga dijelom je konverzija na euro kad su ljudi na neki način za keš kupovali stanove da ne bi morali prijavljivati porijeklo novca? Da, nisam siguran da znam točno na koju instituciju mislite, pa ako znate točno možete mi reći, ali ako mislimo na istu, to nije banka, jel? Dakle, to mislim da je važno znati, da to nije banka, to je jedna institucija koja, eto tako, raspoređuje i posluje sa više banaka, međutim, ona je prema mojim saznanjima imala zapravo vlastite probleme sa pranjem novca i zbog toga što je imala vlastite probleme sa pranjem novca, poduzima određene mjere predostrožnosti, da tako kažem, kako bi otklonila te poteškoće s kojima se sama suočava. Što se tiče Republike Hrvatske, Republika Hrvatska je stavljena pod poseban, da tako kažem, nadzor. Međutim, ono što je bitno istaknuti, mi smo u smislu zakonodavstva koje regulira područje sprečavanja pranja novca i financiranja terorizma i proliferacije usklađeni u potpunosti sa zakonodavstvom EU i od strane tijela, dakle FATFA, smo dobili određene preporuke kako dodatno unaprijediti taj sustav. Ja mogu reći evo nekoliko mjera koje se u tom smislu provode i koje su već poduzete. Mi smo prije svega morali obaviti primjerice nacionalnu procjenu rizika od pranja novca i financiranja terorizma, to smo učinili. Isto tako bilo je potrebno donijeti akcijski plan za otklanjanje rizika, to smo također učinili. Ono što je isto tako bilo potrebno obaviti, to je donošenje zakonodavnog okvira za provođenje UN sankcija. Taj zakonodavni okvir je također donesen. I da ne idem sad u detalje, dakle, po pojedinim mjerama, ono što je bitno istaknuti, to je područje multidisciplinarno, dakle, nije samo područje Ministarstva financija, nego i drugih resora, primjerice, konkretno ako govorimo o sankcijama, to je područje Ministarstva vanjskih i europskih poslova i tu smo u suradnji zapravo sa svim resorima i sa DORH-om i sa Hrvatskom narodnom bankom učinili niz iskoraka, kontinuirano smo naravno i u kontaktu sa FATF-om, oni procjenjuju naš napredak, za sada je napredak po svim tim područjima dobar. Imamo još nekoliko elemenata naravno za ispuniti i očekujemo da će Hrvatska biti uklonjena sa sive liste u što skorijem vremenu. I isto tako, ono što je bitno, vidio sam u medijima da se pojavljuje informacija kako je Hrvatska na crnoj listi. Hrvatska nije na crnoj listi, dakle nisu nikakve transakcije blokirane, niti je zabranjeno poslovanje sa Republikom Hrvatskom, niti je stavljanjem Republike Hrvatske pod pojačani nadzor značilo da je došlo do degradacije pojedinih mehanizama, čak naprotiv. Dakle, mi smo te mehanizme značajno unaprijedili, ali kada ispunimo sve kriterije, bit ćemo uklonjeni i sa te sive liste. Evo. Ima li Hrvatska problem sa pranjem novca? Da li ima Hrvatska problem sa pranjem novca? Ne mogu odgovoriti decidirano na to pitanje. Dakle, problem u smislu mogućnosti unapređenja sustava svakako ima svaka država, jel? Dakle, da imamo najbolji sustav i da nema uopće takvih aktivnosti, onda ne bi bila ni kaznena djela koja se odnose na takve aktivnosti. Tih kaznenih djela ima, dakle, sigurno postoji prostor za dodatno unapređenje i mi na tome radimo, ali to nije nešto što je svrstalo, da tako kažem, Republiku Hrvatsku u kategoriju država koje imaju izražene probleme u tom smislu. Dakle, mi smo u potpunosti usklađeni sa europskim okvirom u smislu našeg zakonodavnog okvira i tu ne bih rekao da postoje nekakve prakse koje odstupaju od onoga što se događa u drugim državama članicama, prije svega Europske unije, ali svakako da postoji vjerojatno prostor za napredak i ova procjena rizika i mehanizmi koji u tom smislu poduzimamo će pridonijeti unapređenju sustava. Ministre, kad uzmemo u obzir povećanje plaća i službenika i dužnosnika sada koje ide, je li proračun u problemu, može li to izdržati sve državni proračun? Pa nije u problemu, već smo to komentirali. Dakle, proračun je, ja bih rekao, najvažniji politički dokument. Proračun se donosi krajem jedne godine za sljedeću godinu. I proračun odražava ambicije, naravno, pojedinih resora, pojedinih ministara, predsjednika vlade, dakle, vlade u cjelini.
i tijekom godine je moguće da se ti prioriteti izmjene. Kod nas je, kada dolazi do rebalansa proračuna, dominantno dolazilo do izmjene prioriteta, dakle može doći do rebalansa i uslijed drastičnog pada prihoda, to se isto nekada može dogoditi, ali ako prihodi ne podbacuju, a naši prihodi ne podbacuju, onda dolazi do rebalansa proračuna uslijed promjene prioriteta, dakle mi imamo mogućnost te prioritete mijenjati unutar onoga okvira 5% za preraspodjele, sve što je više od toga je potrebno učiniti kroz rebalans proračuna. Mi smo nakon donošenja proračuna u prošloj godini, krajem prošle godine za ovu godinu, dio tih prioriteta izmijenili i govorili smo već o čemu se radi, to je dakle niz prava koje su uključivali i djelomično povećanje plaća koje nije bilo planirano, dakle jednim dijelom ono nakon, sjetit ćete se razgovora sa pojedinim sindikatima kada su se još malo usklađivali ti koeficijenti dodatno u odnosu na ono što je planirano, to je bio iznos koji treba naći de facto u rebalansu proračuna. Isto tako, iznosi koji se odnose na povećanje izdataka za osobnu asistenciju, inkluzivni dodatak, dječji doplatak, obnovu od potresa i tako dalje, da ne nabrajam sada sve te mjere, između ostaloga, to je bio i program za želi, dakle to su sve bile stavke o kojima smo mi raspravljali početkom godine i donošene su političke odluke s obzirom na prioritete, da je važno te stavke povećati i ja vjerujem da ćete se svi složiti kako je doista bilo to potrebno učiniti u nizu tih odluka koje smo donijeli i sada je potrebno donijeti rebalans proračuna i de facto ono što su se pojedini resori obvezali, a to je da će sredstva za donošenje tih mjera koje smo se odlučili donijeti pronaći unutar svojih resora, sada je to potrebno svesti, da tako kažem, na ono stvarno stanje i to činimo i to ćemo prezentirati kada budemo prezentirali rebalans proračuna.